Učesnike 20. jubilarne međunarodne likovne kolonije Poganovski manastir zatekli smo u radnoj atmosferi. Selo Poganovo i njegova stara arhitektura, predivna priroda, kanjon Jerme i Poganovski manastir su samo neki od motiva koje su umetnici izabrali za svoja dela. Akademska slikarka Loara Blažević, rođena Splićanka koja živi i radi u Zagrebu, za motiv na svom platnu je izabrala ikone. Na taj način pokazujem šta je ono bitno u životu, a to je ne materija koja meni ta ikona postaje samo motiv, a ono što je bitno je ono što je nematerijalno, dakle duhovno. Jer kaže se da je Isus vrata, ja sam vrata, put. I kroz mene će, preko kao Isus je vrata, kroz vrata ćete u onaj drugi nematerijalni duhovni život. Istoričar umetnosti i slikar Kalin Nikolov iz Sofije, koji vuče korene iz Carivroda, imao je čast da prisustvuje otvaranju kolekcije slika nastalih u radu kolonije od njenog osnivanja do sada u Sofijskoj galeriji Шипка 6. Видяхме най-хубавото, направено в последните 20 години, в които пленер е съществувал. И това е една завидна художествена колекция. Тя съдържа имена на много известни художници, на същевременно млади, провокативни автори, на много експериментатори. Ако аз рисувам по един традиционен начин, много от художниците напротив са много авангардни, много интересни, много експериментиращи. И това прави колекцията съдържаща не просто някакви гледки от местността, ами произведения, които отразяват естетическата панорама на изкуството на 20. век. Poznati srpski slikar Dragan Martinović iz Sremske Mitrovice je prijatelj galerije Metodi Meta Petrov i sa zadovoljstvom se odazvao da bude deo jubileja. Poganovska slikarska kolonija je stvarno priznata u svim zemljama u našem okruženju i svi koji su boravili sve najlepše utiske nose odatle, tako da sam pored svih dosadašnjih odlaganja mora da dođem na jubilarnu. 20 godina je velika stvar. 20 godina izdržati i 20 godina okupljati savremenike. Evo, sad kad sam prelistao katalog od 1993. do 2011. pa to su biseri savremenog srpskog slikarstva i bivše Jugoslavije i zemalja iz okruženja. Grafičar i slobodni umetnik Petar Lazarov, koji živi i stvara u Holandiji, oduševljen je и природом и атмосфером у колонии. Топлина във всяко отношение между нас с колегите и с нашите домакини и от страна на времето, горещо, хубаво лято, плодове навсякъде, хубави разговори с колегите около масата, невероятна ракия, мечта. Домашна, слива или каквато и да е там, прекрасна. И надявам се домакините да са доволни от произведенията, които ще им оставим. Така че общо взето ще бъде един много добър спомен, сигурен съм. Za učesnike ovog značajnog kulturnog događaja predsjednik opštine Vladica Dimitrov organizovao je prijem, a umetnici će stvarati do 10. avgusta.